U današnjoj emisiji, moji dragi gledatelji, ću vam pričati nešto više o najzdravijim sjemenkama na svijetu. Kako su sjemenke, i kada govorimo o pravim organskim sjemenkama, nevjerojatno bitne za naše zdravlje, ima ih veliki broj za koje vi nikada zapravo niste čuli. U današnjoj emisiji ću vam preporučiti 10 najvažnijih, a zapravo dati ću vam listu od barem 20 sjemenki koje bi trebali konzumirati. Pošto svaki od tih sjemenki zaslužuje jedan poseban moj video zapis, u sljedećih recimo pola godine ću se potruditi raditi specijalne video zapise upravo o sjemenka kojima ću vam danas pričati. Danas ću vam govoriti ukratko koje su potencijalne zdravstvene blagodati većine ovih sjemenki, koje su to sjemenke, da imate jednu cjelovitu sliku kako si na značajan, prirodan i siguran način možete pomoći vašemu zdravlju. Većina sjemenki koje mi danas konzumiramo su praktično u opticaju tisućama godina unatrag. Imaju nevjerojatne zdravstvene blagodati i kada ciljano uzimate ono što je zdravo, možete si enormno poboljšati vaše zdravlje. Sjemenke igraju vitalnu ulogu u biljnom svijetu jer su neophodne za reprodukciju. Iz sjemenki se razvija nova biljka. To ih čini izvrsnim dodatkom prehrani, zahvaljujući iznimno raznolikom sadržaju hranjivih tvari. Možemo ih usporediti sa jajima. Poput jajeta, sjemenke su rezervoar bezbrojnih korisnih tvari potrebnih za razvoj novoga života. Bilo da je riječ o sjemenkama lana, suncokreta ili sezama, sve one imaju nešto zajedničko. Bogate su zdravim mastima, a mnoge od njih imaju zanimljiv udio vlakana ili proteina. Ne oskudijevaju ni mineralima, vitaminima, ni drugim korisnim biološki aktivnim tvarima. Sve te hranjive tvari idu ruku pod ruku sa dobrobitima zdravlja zbog kojih vrijedi dodati ih svojoj prehrani. Osim toga, sjemenke su prirodno bez glutena, pa ih mogu konzumirati osobe sa celijakijom, alergijama na gluten ili osjetljivošću na gluten, koja nije povezana s celijakijom kao dio bezglutenske prehrane. I mi živimo, nažalost, u vremenima kada enorman broj osoba jede izuzetno loše namirnice. Celijakija, netolerancija na gluten, jedan od najvećih opasnosti probavnog sustava zadnjih 30 godina i mi danas jako dobro znamo da nekako 500-600% više osoba oboljeva od ovih probavnih poteškoća, kao što smo rekli celijakija ili netolerancija na gluten, nego što je bilo prije 20 do 30 godina. Generalno probavne poteškoće su jako velika, ajmo reći, boljka mnogih osoba, a to je u suštini vezano za jako lošu prehranu koju konzumiramo svaki dan. Danas ću govoriti o općenito najzdravijim sjemenkama na svijetu i o njihovim zdravstvenim blagodatima. Puno opširnije o svim najbitnijim informacijama što trebate znati o svakoj vrsti sjemenke ćete dobiti u sljedećim mjesecima na mome kanalu. Ovo su najučestalije zdravstvene blagodati jedenja sjemenki. Prvo potiču zdravo mršavljenje. Sjemenke su krcate proteinima, mineralima, vitaminima i vlaknima. Jedeći sjemenke u preporučenim dnevnim dozama osjećat ćete se sitije na duži vremenski period. A što je još jako bitno, jako dobro utječu na funkciju hormona za glad i za sitost koji se nazivaju grelin i leptin. Danas znamo da sjemenke smanjuju glad i smanjuju želju posebno za slatkom hranom. Ovisnost o šećeru je svima jasna i sjemenke će ovdje pomoći. U kratkim crtama većina sjemenki su kalorično visoke, međutim vi njih ne možete jesti puno i ne trebate ih jesti puno. Jedete recimo jednu vrstu sjemenke onako kako vam stane u dlan jedne šanke. Većinu tih sjemenki se tako konzumiraju. Te sjemenke, pošto su nutritivno jako kvalitetne, u jednoj manjoj količini će vas ostaviti sitima satima unaprijed bez potrebe za žudnjom onim loših namirnica. Ako ste ikada sami sebe promatrali, kada pojedete pecivo, kada pojedete čokoladu, kada jedete grickalice, generalno većinu hranu koju jedete svaki dan, vi ste svakih nekoliko sati ponovno gladni, jer većina tih namirnica su krcate otrovima, kemikalijama, aditivima, konzervansima i sve to što mi unosimo u naše tijelo, kao što su sendviči, hamburgeri, pice, su nutritivna katastrofa i normalno da ste gladni nakon kratkom vremenskom periodu. Duži vremenski period kada jedete takvu vrstu namirnica i hrane, vi počinjete imati velikih problema sa debljinom ili pretjelošću. Zato se danas događa da skoro 50% odrasle populacije
specijalno osoba razvijenog svijeta ima prekomjernu tjelesnu težinu. U korijenu ima sjedilački način života i loša prehrana koju konzumiramo svaki dan. Zato sjemenke ovdje mogu igrati veliku ulogu, kontroliraju hormone gladi i sitosti koji su vama usput uništeni sa lošom prehranom, a s druge strane ćete se osjećati sitim na drugi vremenski period. Sve zajedno će vam omogućiti mršavljenje ako ih pravilno i kvalitetno uzimate. Drugo, poboljšavate zdravlje probavnog sustava. Organske zdrave sjemenke su bogate dijetalnim vlaknima, hranjivim tvarima koji igraju središnju ulogu u zdravlju probavnog sustava. Ne samo da dodaju masu stolici za promicanje urednosti pražnjenja crijeva, već se pokazalo i da vlaka štite od problema poput hemoroida, diverkulitisa, crijevnih ukusa i zatvora. Vlaka također pomažu hraniti korisne bakterije u crijevima, što može imati ogroman utjecaj na imunološku funkciju, mentalno zdravlje, apsorpciju hranjivih tvari i još mnogo toga. Treća, regulacija šećera u krvi. Vlakna, koja se nalaze u sjemenkama, pomažu usporiti apsorpciju šećera u krvi, stabilizirajući razinu šećera u krvi kako bi se spriječili nagli skokovi i padovi inzulina. I sami jako dobro znate da je šećerna bolest i dijabetes jedne od najgorih bolesti modernog čovjeka. Jedući sjemenke smanjujete rizik od rezistencije na inzulin i dijabetesa tipa 2. Ja osobno svakodnevno ću konzumirati jednu manju količinu sjemenki i to vam radim sigurno 15 godina unatrag, jer upravo ove sjemenke, kao što sam malo prije napomenuo, probava, mršavljenje i dijabetes su katastrofalni problemi modernog čovjeka. Vi puno toga možete sa zdravim načinom života i korištenjem sjemenki upravo preokrenuti. Zato su jedno od onih preporučenih razloga zašto trebate sjemenke jesti svaki dan. Četvrto, sjemenke uništavaju slobodne radikale. Većina najzdravijih sjemenki prepuna je mangana, važnog mikronutrijenta koji igra vitalnu ulogu u našemu zdravlju. Ne samo da se koristi kao kofaktor za mnoge enzime u tijelu, već mangan djeluje i kao snažni antioksidans u borbi protiv slobodnih radikala i zaštiti stanica od oksidativnih oštećenja. To može imati dalekosežne učinke na gotovo svaki aspekt zdravlja i može biti posebno korisno u prevenciji stanja kao što su rak, srčane bolesti i dijabetes. Peto, izvor biljnih proteina. Jedući sjemenke povećavate unos visoko kvalitetnih proteina. Proteini su vitalni za zacjeljivanje rana i popravak tkiva, imunološku funkciju, rast mišića i još mnogo toga. Ako jedete dovoljno proteina svaki dan, narušavate svoje zdravlje, što rezultira simptomima poput povećanog rizika od infekcija, većeg apetita i usporavanja rasta. Većina sjemenki ima oko 5 do 10 grama proteina u svakoj porciji. Prva informacija je naravno vezano za oksidativni stres. Ovo da vi jednostavnije shvatite, moji dragi gledatelji. Loš način života, prehrana, lijekovi, genetika, puno toga u našem tijelu negativno utječe i stvara nešto što se naziva oksidacijski stres. Oksidacijski stres znači da vaše stanice sa vremenom počinju biti disfunkcionalne. Da još jednostavnije shvatite. Zamislite da u vašoj jetri imate milijarde stanica i vi kada iz nekog razloga uništavate stanice jetre, dobivate nešto što se naziva oksidacijski stres. Dakle, stanice postanu disfunkcionalne, prevedeno znači počinju se razvijati bolesti kao što su masna jetra, ciroza jetre, rak jetre, bilo koja druga bolest. Ovu informaciju možete predonijeti na bilo koji aspekt vašeg zdravlja, na bilo koji organ ili tkivo koji je pod oksidacijskim stresom. Vi kada jedete hranu koja djeluje protiv oksidacijskog stresa, znači da poništavate utjecaj tih stresnih oksidacijskih molekula na vaše tijelo. To vam rade lijepo krasno sjemenke ako ih kvalitetno uzimate i isto tako sjemenke su nevjerojatan bioaspekt naravno vašeg zdravlja koji je specijalno vezan za veliki izvor ili prirodnih proteina. Mi danas živimo u vremenima kad nama trebaju proteini. Međutim, u najvećem broju slučajeva vi proteine tražite od onog životinjskog podrijetla, što je jako izvanredna situacija ako vi jedemo recimo meso koji je organskog podrijetla. A kada mi možemo kupiti meso organskog podrijetla, ja osobno praktično ne mogu kupiti i vjerujem da 99% osoba ne može. Zato vi ne želite jesti ovo meso koje je krcato najčešće konzervansima, antibioticima, umjetnim bojilima i 100 drugih kemikalija koje nama uništavaju zdravlje. I kada se želimo okrenuti nekom drugom izvoru proteina u hrani, mogli bi izabrati sjemenke.
Sjemenke organskog tipa sadrže u najvećem broju slučajeva prirodne proteine koje vama itekako trebaju i omogućuju normalno funkcioniranje vašeg tijela. Isto tako, 6. nevjerojatno su hranjivi. Osim što imaju kvalitetnu količinu proteina i vlakana u svakoj porciji, sjemenke također imaju mnoge druge nutrijente. Sjemenke konoplje, na primjer, izvrstan su izvor mangana i vitamina E, dok su sjemenke sezama bogate bakrom i kalcijem. Jedna stvar koja je zajednička svim sjemenkama je da su nevjerojatno hranjive namirnice i izvrsni dodaci zdravoj uravnoteženoj prehrani. Ovo je samo mali dio zdravstvenih blagodati. Redovito pratite moj kanal, rekao sam, posebno ću vam pričati o svim ovim sjemenkama koje ću vam sad nabrajati, o svim njihovim enormnim zdravstvenim blagodatima, primjenama, nuspojavama, receptima i puno toga. I zato vam želim sada preporučiti koje sjemenke su izvanredne i mogu vam pomoći. Moja prva preporuka će biti nešto što se nazivaju chia sjemenke. Chia sjemenke potiču od biljke zvane španjolska kadulja, koja je podrijetlom iz područja Meksika i Guatemale. Riječ je o sićušnim crnim kuglicama koje ljudi koriste u prehrani i kozmetici više od 5000 godina. Dokazano je da imaju blagotvoran učinak na kardiovaskularni sustav, ponajviše zbog sadržaja zdravih masti u obliku visoko nezasićenih masnih kiselina. One također mogu biti uključeni u rad imuniteta. Govori se i o njihovom djelovanju na kontrolu upalu u tijelu ili primjerice zgrušavanju krvi. Masne kiseline u čiji proizvode prostaglandine, leukotrijene i druge tvari koje djeluju u protuupalnim i koagulacijskim procesima. Chia sjemenke u dosta godina unatrag su postale iznimno popularne, a koriste se, kao što sam rekao, tisućama godina unatrag. Enormno zdrave sjemenke koje vi super i jednostavno možete aplicirati u svoju svakodnevnu prehranu i možete značajno poboljšati svoje zdravlje. Također mogu biti učinkovite u snižavanju razine kolesterola u krvi. Tijekom trudnoće mogu biti koristi mozgu fetusa u razvoju i vaš probavni sustav će ih cijeniti. Mogu dobro doći kod problema sa zatvorom ili sindromom iritabilnog crijeva. Korisne su za mršavljenje jer zahvaljujući svojim svojstvima mogu pomoći da se osjećate siti, a samim time pomažu u suzbijanju neugodne gladi. Što chia sjemenke sadrže? Chia je cijenjena zbog svog odličnog nutritivnog profila. Bogate su visoko kvalitetnim bjelančevinama koje također imaju povoljan spektar esencijalnih aminokiselina. A to su one aminokiseline koje naše tijelo ne može samo stvoriti i moraju se unositi prehranom. One se nalaze u čiji gotovo optimalnim omjerima koji se inače ne nalaze u biljnim izvorima. I ono što morate voditi računa, svaki od ovih sjemenki, kao što su i ova chia sjemenke, imaju nevjerojatan nutritivan profil. Što konkretno znači, krcate su mineralima, krcate su vitaminima, proteinima, vlaknima i specijalnim vrstama esencijalnih aminokiselina, koje mi itekako trebamo u našem organizmu, a specijalno veliku ulogu u svemu tome imaju chia sjemenke. Chia je također bogata vlaknima. Možda vam je poznato kako ove sjemenke bubre kada se umoče u tekućinu. Voda se zatim veže za vlakna, što znači da sjemenke mogu povećati svoju težinu i do 15 puta. Ovo svojstvo je korisno primjerice za pravilnu probavu, kao i za mršavljenje. Ističu se i po sadržaju zdravih masti. Zapravo bogati su korisnim višestruko nezasićenim mastima, posebno poznatom dobrom omega-3 mono nezasićenom masnom kiselinom i alfa-linolenskom kiselinom ili ALA. Iz toga tijelo proizvodi eikozapetansku kiselinu ili EPA i dokozehaksealnu kiselinu DHA koje su neophodne za zdrav mozak, vid i srce. Kako jesti chia sjemenke? Ove sitne sjemenke možete dodati gotovo svakom zdravom jelu bez promjene okusa ili arome. Naprimjer, savršene su za sljedeća jela, kao što su, pudinci sa ćelijom. Priprema se tako da sjemenke se potope u jogurt, vodu, mlijeko, napitak od povrća i ostave da nabubre, zatim ih ukrasite sa sastojcima po svome ukusu. Ima nekoliko godina unatrag, moji dragi gledatelji, zato se morate potruditi na mome kanalu. Stavio sam 5 do 6 recepata na bazi chia sjemenki koje možete super jednostavno praviti i da na izniman način imate super zdrav doručak i recimo super zdravu večeru. Chia su nevjerojatno zdrave i to je moja prva preporuka za sve vas kao najzdravije sjemenke na svijetu. Moja druga preporuka će biti nešto što se nazivaju lanene sjemenke.
Lan je cvjetnica s malo ljubičastim plavim cvjetovima iz kojih se dobivaju žute ili smeđe sjemenke. Trenutačno se uzgaja više od 50 zemalja, uključujući Indiju, Kinu i Etiopiju. Zapravo sjemenke lana su izuzetno hranjive i dodaju dodatnu vrijednost hrani. U njih se također može proizvoditi laneno ulje. Laneno sjeme ima visok sadržaj omega-3 masnih kiselina. Sjeme se koristi tisućama godina i smatraju se izvornom super hranom. Glavni razlog zašto trebate jesti laneno sjeme je izvanredan postotak omega-3 masnih kiselina i lignana. Lignani su prirodni hormoni koji blokiraju djelovanje prekomjernog nakupljanja hormona poput estrogena koji mogu dovesti do razvoja raka dojke. Sjemenke lana izvrsne su za crijeva jer pomažu u eliminaciji štetnih tvari poput toksina, kolesterola i kancerogenih tvari iz tijela te pridonose ubrzanju probavnog procesa. Izvrstan su izvor selena koji je bitan za mnoge zdravstvene blagodati. Konzumirajte ga posebno u zimskim mjesecima jer će vas obraniti od prehlade, viroze i gripe. Možete ih koristiti sa kefirom, jogurtom, napicima, tabletama, juhama ili recimo specijalno kao čaj. Na mom kanalu imate nekoliko informacija upravo vezano za čaj od lana i njegove zdravstvene blagodati, međutim generalno sjemenke lana su izvanredno zdrave i jednostavno ih možete kupiti. Ključ je, kao i sve ove sjemenke koje kupujete, nisu svi iste kvalitete. Kao što sam puno puta pričao na ovome kanalu, 95% dodataka prehrani prirodnog tipa koje vi kupujete su apsolutno smeće i nemaju utjecaj na vaše zdravlje. Tako isto morate voditi računa kada kupujete sjemenke da oni moraju biti 100% organskog uzgoja i da u njezinim sastojcima nema ništa praktično osim samih sjemenki. Zato ako nisu sjemenke 100% organske, nemojte ih kupovati jer su najčešće naravno špricane herbicidima, pesticidima i ko zna čim drugim otrovima. Takve vrste sjemenka su jeftinije, ali zašto bi za Boga miloga kupovali loše jeftine sjemenke koje nemaju nikakav utjecaj na vaše zdravlje, no s druge strane dajte malo više novaca, ali kupite visoko kvalitetne organske sjemenke i značajno poboljšate svoje zdravlje. Moja treća preporuka su sezamove sjemenke, ili zapravo sezamove sjemenke potječu od indijskog sezama, biljke s bijelim zvonolikim cvjetovima. Jedna je od 4 glavne uljarice koje se uzgajaju u Kini. Sezamove sjemenke, koje mogu biti bijele, crne, smeđe ili crvene, popularne su zbog svog aromatičnog okusa i mirisa, koji se pojačavaju u pečenju. Njima se može uživati u obliku sezamovog ulja ili popularne tahini paste. Sjemenke sezama uistinu je jedna od najstarijih namirnica na zemlji. Sjemenke sezama su posebno cijenjene u istočnim mediteranskim i afričkim kulturama i sjemenke sezama ili sezamom indicum koriste se tisućama godina za aromatiziranje hrane, osiguravanje esencijalnih masti i poboljšanje zdravlja kože. Sezam ima jedan najviši sadržaja ulja, u bilo kojem od sjemenu ima bogat orašast okus, zbog čega su u sezamovo ulje, tahini i same sjemenke uobičajeni sastojci u kuhinjama širom svijeta. Sjeme sezama sadrži 60% ulja i 20% proteina, što ga čini visokim izvorom i esencijalnih masnih kiselina i aminokiselina. Sjeme sadrži oko 50 do 60% masnog ulja koje karakteriziraju dva korisna člana obitelji lignan, sezamin i sezamolin. Ulje dobiveno iz sezama bogato je linolenom i oleinskom kiselinom i od kojih se većina je gamma-tokoferol i drugi izomeri vitamina E. Neki od specifičnih aminokiselina koji se nalaze u svakoj porciji uključuju lizin, triptofan, metionin. Prevedeno znači sjemenke sezama su krcate nutrijentima koji vama značajno mogu pomoći. Vi sjemenke sezama koristite često u prehrani, u kuhanju i slično, što je super situacija, ali isto tako i možete koristiti, rekli smo, kao ulje, mogu vam značajno poboljšati zdravlje. Dakle, moja sljedeća preporuka je da redovito koristite sjemenke sezama. Preporuka broj 4 će biti suncokretove sjemenke. Suncokretove sjemenke potiču od lijepe i popularne biljke suncokreta. Ova biljka je dobila ime zbog svog izgleda poput sunca i sposobnosti rotacije kako bi pratila kretanje sunca. Biljka je podrijetlom iz Sjeverne Amerike, a u Europu su je unijeli Španjolci u 15. stoljeću. Sjemenke suncokreta su plodovi biljke suncokreta Helianthus anus. Sjemenke se beru iz velikih cvjetnih glava biljke, a koje mogu biti u promjeru do 30 cm. Jedna glava suncokreta može sadržavati do 2000 sjemenki.
Postoje dvije glavne vrste suncokretovih usjeva. Jedan se uzgaja za sjeme koje jedete, dok se druga, koja je većinom uzgojena, uzgaja za ulje. Sjemenke suncokreta koje jedete obložene su nejestivim crno-bijelim prugastim školjkama. Često se peku kako bi se poboljšao okus, iako ih možete kupiti i sirove. Također se mogu dodati salatama, desertima, mogu biti dio hranjivog doručka ili večere. Također se mogu koristiti za proizvodnju maslaca od suncokreta. Vi suncokret itekako dobro znate, u najvećem broju slučajeva znate da se suncokret uzgaja radi proizvodnje ulja. Međutim, ta vrsta ulja, osim ako nije hladno prešano suncokretovo ulje, ne bi nikada u životu trebali koristiti jer je to visoko prerađeno ulje sjemenki zapravo samoga suncokreta i tako ulje nećete koristiti. Međutim, ukoliko imate opciju, a sigurno imate, možete kupiti sjemenke suncokreta organskog tipa, konzumirajte, grickajte, rekli smo koliko vam stane u dlan jedne šake u jednom danu, možete si poboljšati vaše zdravlje. Moja sljedeća preporuka će biti sjemenke bundeve. Kao što naziv implicira, sjemenke bundeve dobijaju se iz bundeve. Sjemenke bundeve ili bućine sjemenke su plosnate tamno-zelene sjemenke u nježno-žutoj bijeloj ljuskici. Nazivaju se i golice. Moguće ih je kupiti oljuštene ili u ljusci, te nestane ili posoljene. Sjemenke bundeve imaju izvrstan nutritivni profil, pa ih treba biti dio vaše svakodnevne prehrane. Sama šaka ovih sjemenki dnevno obogatit će se vas zdravim mastima i mineralima neophodnim za očuvanje zdravlja. Sjemenke bundeve potiču sa američkog kontinenta, odakle su se proširile diljem svijeta. Američka domorodačka plemena slave ove sjemenke zbog svojih nutritivnih i zdravstvenih prednosti. U Južnoj Americi se sjemenke bundeve spominju u aztečkoj kulturi, a u Europi su najznačajnije mjesto dobile u mediteranskoj, posebice grčkoj kuhinji, gdje je neizostavan dio mnogih recepata. Sjemenke bundeve su izvrstan izvor cinka, mangana, fosfora, magnezija, bakra i željeza. Također, čak 20% ovih sjemenki čine proteini. Sjemenke bundeve su odličan izvor primarnih bjelančevina, ali i sve esencijalne aminokiseline zastupljene su u odličnom omjeru. Znate što vam htio reći, moji dragi gledatelji, i da mi ovo niste pogrešno shvatili. Vi kada jedete sjemenke, bilo koje od ovih sjemenki, vi njih možete kombinirati u jednom danu, ali rekao sam vam, nikada ne smijete ukupno svih sjemenki pojesti više koliko vam stane u dlan jedne šanke. Jer vi ne možete dnevno pojesti pola kila sjemenki bundeve, to ne bi bilo zdravo, ali ako ćete pomiješati malo sjemenke bundeve, malo sezama, malo lana, koliko vam stane u dlan jedne šanke, smijete apsolutno jesti. Dakle, ključ je biti umjeren, kupiti organske sjemenke i onda ih konzumirati onako kao što bi trebali. Moja 6. preporuka će danas biti nešto što se naziva sjemenke konoplje. Za konoplju svakako možemo reći da je pravi dar prirode. Njena ljekovitost je poznata već tisućljećima, te se navodi kao ljekovita biljka u drevnim kineskim medicinskim zapisima. Smatra se kako je konoplja najstarija biljka koju su ljudi uzgajali, pa čak i prva biljka koju je čovjek ikada zasadio. A da o tome postoji dokazi. Konopljina popularnost je još i danas velika, a mnogi nazivaju superiornom biljkom, što ona i sama dokazuje svojom visokom koncentracijom proteina i odličnim balasom hranjivih tvari. Konoplja se danas pojavlja u mnogim oblicima, hladno prešanim uljima, prahu, sjemenkama, a slovi kao najdragocjeniji hranjivi resurs. Sjemenke konoplje nam pružaju niz zdravstvenih dobrobiti, potiču zdravo mršavljenje, smanjuju loš kolesterol i reguliraju krvni tlak. Poboljšavaju cirkulaciju i imunitet, povećavaju energiju, reguliraju optimalnu kontrolu šećera u krvi i mnoge druge. Sjemenke konoplje su izvrstan izvor esencijalnih masnih kiselina, te se mogu koristiti na bezbroj načina. Ovo su jedni od onih sjemenki koje vi u velikom broju slučajeva ne koristite jer ne znate, međutim, kada se koriste na pravilan način, sjemenke konoplje mogu biti izvanredno zdrave. Jako dobro pazite, uskoro ću vam staviti emisiju samo o sjemenkama konoplje koje će, mislim, jako otvoriti oči što su zapravo sjemenke konoplje i kako ih možete koristiti. Možete koristiti kao što sam rekao, ali imate mnoge druge opcije u dućanima zdrave hrane kupiti same sjemenke konoplje. Moja 8. preporuka danas će biti nešto što se nazivaju, zapravo 7. preporuka će biti nešto što se nazivaju sjemenke maka. Biljka maka ili vrsta Papaver somniferum je cijenjena zbog svoje sposobnosti proizvodnje ljekovitog ulja i sjemena tisućama godina od strane civilizacija širom svijeta. Stari Grci i Rimljani
čak su dokumentirali svoju upotrebu maka još prije 3000 godina. Neke od prednosti koje mak nudi uključuje pružanje mangana, kalcija, bakra, cinka i željeza, linovne kiseline i omega-6 masnih kiselina i vlakana. Čak i mala dnevna doza maka može pomoći u upravljanju simptomima poput zatvora, suhe kože, bolnih zglobova i slabih kostiju. Sjemenke maka su jestive, sitne sjemenke u obliku bubrega koje se beru za upotrebu u kuhanju ili kao izvor ulja maka. Najčešće su crne sjemenke, a mogu biti bijele ili plave. Odakle dolaze sjemenke maka? Kao što ime implicira, sjemenke maka potiču iz biljke maka, Papaver somniferum. Iako sok koji se nalazi na površini biljaka maka proizvodi opijate, koji se koriste u farmaceutskoj industriji, jedenje maka nema psiholoških učinaka. Sjemenke maka ili Papaver somniferum dobivaju u svoj okus uglavnom iz spoja koji se naziva 2-pentifuran. Obično se beru kada su zreli i osušeni, a kako se koriste u proizvodnji hrane, sjemenke se također beru kada su njihove mahune nezrele, zelene i koriste kao opijate. Što da vam kažem o sjemenki maka? Mak je jedna od mojih omiljenih sjemenki koju ja poznajem od djetinjstva. Ako nekada trebam jesti nešto jako loše, što rijetko kada uopće konzumiramo, i ako jedemo nešto, ajmo reći, slatko, meni vam je obavezno jedan od omiljenih slastica kada nekada jedem, će biti kužvara, bi mi rekao ovdje u Hrvatskoj, od maka. Mak je izvanredan, naravno da ćete ga jesti kao u slasticama jako rijetko, međutim ovako, ako imate opciju jesti mak, izvanredan način poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan i siguran način. Situacija broj 8 koju želim preporučiti bit će pinjoli, unatoč imenu. Pinjoli su zapravo botanički klasificiraju kao vrsta sjemena. Osim što su izvrstan izvor vitamina K, pinjoli su također bogati vitaminom K, bakrom i magnezijem. Pinjoli ili jestive sjemenke bora pinije postale su jedan od najdražih orašastih plodova na svijetu. Pinjoli svoju visoku cijenu duguju složenom načinu proizvodnje, iako ih se stavljaju sa orašastim plodovima, pinjoli nisu nimalo orašasti. Riječ je o sjemenkama bora. Sjemenke daju svi borovi, ali samo oko 18 vrsta bora može proizvesti sjeme dovoljno veliko da bi ga vrijedilo jesti. Pinjoli se zrijevaju u kasno ljeto ili jesen, kada se skupljaju češeri u kojima se nalaze sjemenke. Biraju se oni još neotvoreni. Potrebni su otvoreni češeri kao znak da su plodovi zreli. Ali oni su već ispustili svoje sjemenke i vrlo vjerojatno od toga profitirala šumska fauna. Ako ih sami berete, pazite da vam na rukama ne ostane biljni sok bora, jer ga je teško oprati. Skupljeni češeri nakon branja u kontroliranim uvjetima se otvaraju, a ako ste kod kuće, dovoljno je da vrećicu sa češerima ostavite na suncu. Nakon 20 dana protresite torbu i pokupite oslobođene pinjole. Pinjole su vam izvanredno zdravi i rekao sam, vi ćete najčešće njih pronaći u dućanima ili ne znam, supermarketima pod vrstama orašastih plodova. Međutim, one su vam sjemenke. Priča su skuplje od ostalih vrsta sjemenki ili orašastih plodova, upravo što ih je jako teško nabrati. I ajmo reći, prilično je ta komplicirana cijela, ajmo reći, obrada samih pinjola. Međutim, izvanredan su prirodni način poboljšavanja našeg zdravlja i ukoliko imate opciju jesti pinjole, vi će biti bolje. Moja 9. preporuka će biti quinoa. Quinoa ili quinoa je sjeme koje se naziva pseudožitarica. Najzastupljenija je vrsta, kod nas je ona žute boje, no postoji i druge. Ona je bogata proteinima, vlaknima, vitaminima i mineralima. A za razliku od drugih pravih žitarica, sadrži svih 9 esencijalnih aminokiselina. Ne sadrži gluten, a to je čini izvrsnom namirnicom za koje boluju od celijakije. Međutim, njezine blagodati apsolutno i blagotvorne učinci na zdravlje ubraja se prevencija bolesti krvožilnog sustava, dijabetesa i osim što je zdrava i vrlo ukusna, slaže se sa raznim namirnicama, a na vama da pronađete omiljene kombinacije. Quinoa je jedan od onih manje poznatih, zato ćete me slušati mojim emisijama sljedećih mjeseci. Quinoa je nevjerojatno zdrava. Koristi se u različitim kulturama diljem svijeta, međutim specijalno ovim našim kulturama ovdje u Europi ne koristi se dovoljno i to je velika šteta jer je enormno su zdrave sjemenke koje nam mogu pomoći u našem zdravlju. Quinoa
Iako ovaj popis je, ajmo reći, od 1 do 10, mi ne možemo točno reći koji je sad baš broj 1 ili broj 10. Sve su sjemenke izvanredno zdrave, kao što je i quinoa, i reći ću vam danas moju kratku preporuku za 10 sjemenke koje bi trebali konzumirati. To će biti sjemenke nara. Sjemenke nara dolaze iz nara koji je plod veličine velike naranče sa glatkom, debelom kožom, koja se kreće od boje od smeđe, žute do duboko crvene. Unutrašnjost nara sadrži komar od 100 arila, koje su mahune sjemena unutar ploda, koje su odvojene membranama krem boje. Sastoji se od sočnog, briljantno crvenog voća, koje okružuje sitne hrskave jestive sjemenke. Zanimljivo je da jedan šipak ili nar može sadržavati preko 600 sjemenke. Ove mahune sjemenke s obično nazivamo sjemenke nara, a obično se jedu sirove ili se prerađuju sok od nara. Sjemenke se također koriste za izradu ulja sjemenki nara, koji ima mnoge pozitivne utjece na zdravlje iznutra i izvana. Za nar, ili ajmo reći šipak, u našim krajevima svi znamo. On je super jednostavan danas nama kupiti. Osobno meni izvanredno ukusan. Znate, u dućan kupite jednu, ajmo tako reći, plod sjemenki ili sami nar, otvorite, uzmete i grickate tako kakav je. Sjemenke nara su nevjerojatno zdrave, o njima ću isto tako uskoro pričati. I sad ću vam reći još samo par informacija, ukratko, koje se još sjemenke smatraju najzdravijim sjemenkama na svijetu. Želio bih dodati još nekoliko vrsti sjemenki koje su jednako zdrave, a to su kumin, goruščica, moringa, komorač, sjemenke papaje, piskavica, sjemenke cilantra, sjemenke senfa, egusi, jackfruit, lotus, nigella, sjemenke lubenice. I kao što sam napomenuo, u svim sjemenkama koje ću raditi posebne video zapise koji će vas oduševiti. Znate što je meni, dragi moji gledatelji, nevjerojatno? Kolike su industrije danas u cijelom svijetu nas naučile psihološki, fizički da jedemo samo ono enormno loše namirnice i krcamo se sa kemikalijama, hormonima, štetnim konzervansima. Ja ovo sve danas što sam nama nabrao i puno puta na mome kanalu, tisućama video zapisa sam govorio što je zdrava prehrana. I sad ćete vi ostati opet iznenađeni, a kako ćemo mi jesti sjemenke? Jer je puno jednostavnije otići u pekaru, u dućan, kupiti kruh, napraviti sendvič, jesti, ne znam, pice, hamburgere, bureke, grickalice, jer je to jednostavnije, jel tako? Potrudite se za Boga miloga, imati kod sebe sjemenke. Vi ako kupite, ne znam, bučene sjemenke organskog tipa, možete ih imati mjesecima. I vama je dovoljno da jedna šaku dnevno pojedete i vjerujte, ta šaka sjemenke, ne znam, bundeve, buče ili ne znam koje drugi sjemenke, me 100 puta zdravije od kolača, keksa, pizza, hamburgera, grickalice i sve što jedete svaki dan. I na kraju krajeva kad zbrojite sve one silne financije što vas najviše muče, vi kad jedete zdravu hranu potrošit ćete puno manje novaca nego kad kupujete ovo smeće. Jer vi ne znate barantirati s novcima veliki broj vas. Jer danas kad se okrenem, ako ću rijetko kada otići, mi ćemo pogledati svuda oko nas su trgovački centri, dućani, krcati sa ljudima. Svi manijakalno kupuju, evo tako je osobno u Hrvatskoj, vjerujem u svim razvijenim zemljama svijeta, da vi ne možete doći u dućan, da uvijek nema stotine ljudi koji kupuju, ja bih rekao 99% smeće. Jer vi kad odete u standardni dućan bilo kojeg tipa i praktično nemate 1% zdravih namirnica unutra. I šta ćete vi kupiti kad odete u dućan? Kupit ćete nešto što će vama naškoditi. I onda kupujete sve ove stvari. Ono što vi nažalost ne znate, da su sve te namirnice koje vi kupujete u dućanima ciljano napravljene putem tih kemijskih supstanci koji su razvili kemičari desecima godina unatrag, da oni vama stave u te namirnice koje prije svega vam izazivaju osjećaj ovisnosti od takvih namirnica i druga stvar, da takve namirnice vas čine između ostalog jako brzo gladnima. Ovisnost, evo na primjer to ćete jednostavno shvatiti o šećeru. Praktično, svi znamo što je slatka hrana i to jedu većina ljudi. Ono što ne znate, da u velikoj većini tih slanih namirnica mogu biti obične griskalice slanoga tipa, unutra ima šećera. Šećer vam je jeftin, izaziva ovisnost, izaziva glad. I šta će se dogoditi kad vi samo takve namirnice jedete? Vaše tijelo se adaptira i hoće jesti samo takve namirnice. Vi nikada ne bi pojeli zdjelu zelene salate ili pojeli šaku sjemenki, vi ćete radije pojesti jedan sladoled, ili tako? Jer vama je nepce, naviku na ovisnost.
Tako je isto ovisnost o brzoj hrani, ovisnost o alkoholu, ovisnost o sokovima, ovisnost o svim tim katastrofalnim namirnicama. Ali vama je to jednostavno reći, odete u dućan, oni to lijepo zapakiraju, vama to izreklamiraju, svaki dan dolaze 1000 reklama, vi samo parate oči na tim reklamama. I šta se dogodilo nakon desetljeća rada? I to je fenomenalno napravljeno, mi smo teški ovisnici o lošoj hrani. Mi sad, Boga miloga, kad ste zadnji puta pojeli sjemenke maka ili nar? A koliko ste puta među vremenom pojeli, ne znam, nutele, slatkih nalomaza, džemova, kolača, keksa, katastrofalnih oblika mesa i ostaloga? I zato vam je to toliko mrsko. Vi ne želite jesti zdravo, jer vi ste tijelo odvikli od jesti od zdravih namirnica. Ključ je da jedete malo tokom dana. Zapravo lažem. Da se jede 1 do 2 obroka dnevno, a da onda bude ciljano zdrave namirnice. A ne 3, 4, 5 obroka jako loših namirnica. Prevedeno znači, modern čovjek sa ovakvim lošim načinom života je razvio danas nikad više bolesnih osoba u svijetu. Dakle, nikada više kao što je danas nije bilo bolesnih osoba. A vjerujte mi na riječ, svake godine će biti sve gore i gore. I mi ćemo uskoro doći kroz 10 godina da će, ne znam, 80% odrasle populacije biti bolesno. Od bilo koje druge bolesti. Tlaka, dijabetesa, pa onda srčani udar, moždani udar i sve ostale katastrofe. Pretilost i slično. Moramo se osvijestiti čim je prije moguće. I da se počnemo jesti zdrave hrane i namirnice. Izbacivamo one loše i onda na duži vremenski period naše nerce, naš mozak se počinje navikavati na zdravu hranu. To ono što je nama naviknuto kad god smo tužni, kad god se hoćemo počastiti, ili tako? Mi se nikad ne počastimo sa društvom, sa prijateljima, sa zdijelom salate ili nekakvom zdravom hranom. I odmah navalimo na alkohol, na grickalice, samo naručimo, ili tako? Dostavnu službu, jedno nam dođe brza hrana i mi svi živi navalimo. Sretni, zadovoljni 1,5 minutu i nakon 1,5 minute osjećamo se katastrofa jer smo u svoje tijelo unesli hrpu smeća. Htio bih vam reći, ja sam svoj život posvetio vama, učenju, vaš je zdrav način života. Ako me slušate, imate na mom kanalu 4200 video zapisa i više o zdravom načinu života. Ovo je moja dobra volja, što ja evo preko 5 godina vas educiram, jer meni je stvarno stalo do vas, kao i do mojih pacijenata moje ordinaciji. Ja vam radim preko 25 godina, slušajte me, educirajte se, mi će vam značajno pomoći. I još jednom napominjem po ne znam koji puta danas, Biće specijalna emisija o svim ovim sjemenkama. Odlučio sam da ih napravim, ovih specijalnih barem 20 emisija, da znate u nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima redovito konzumirajući sjemenke. Hvala lijepo, moji dragi gledatelji, što me pratite. Pratite me i dalje. Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.